Još jedna vježba koju radite isključivo vlastitom težinom je izdržaj, odnosno plank, poznatija pod nazivom plank, ali nazvat ćemo ju našim imenom izdržaj. To je jedna izometrička vježba u kojoj ne radite kontrakcije, nego pokušavate održati ovaj položaj cirka 30 sekundi. Ovdje također možete vidjeti potpuno neutralan položaj kralježnice. Najčešća greška se događa da vam kukovi pobjegnu previše dolje i tu vam se stvara veliki pritisak na donji dio leđa, što nije dobro. Dakle, držimo jedan ravan neutralan položaj kralježnice, rade nam mišići trupa, dakle i leđni, i bočni, i prednji, rade nam mišići nogu, rade nam djelomično mišići ramena. Sjajna vježba, ne treba vam puno prostora, a efekt ćete itekako osjetiti. 3 do 4 puta po 30 sekundi i bit će vam sasvim dovoljno.